Dobar vam dan, dobar vam predvečer je kako volimo to reći u programu Osječke televizije. Dobrodošli na još jedno koktel druženje. Toliko će danas biti dinamično u emisiji da mislim da hokejaši zapravo mogu biti lagano na aparatima, što bi se reklo, jer mi ćemo biti brži od njihovih izmjena. Jamčim vam to u sljedećih 50-ak minuta. Krenut ćemo odmah i to otići u Muzej likovnih umjetnosti koji će u 19 sati danas, dakle za nešto malo manje, sad već od pola sata, otvoriti jednu jako zanimljivu izložbu koja govori o prostoru, o naraciji i o umjetnosti teksta u okviru likovnosti. O svemu tome popričali smo jučer sa dvoje kustosa ove izložbe koja će biti otvorena do studenog mjeseca u Muzeju likovnih umjetnosti u samom središtu grada. Sve okom kamere zabilježio kolega Daniel Antunović i hvala mu na tome. Riječ je o ciklusu izložbi Nepostojanost prostora koji traje od 2014. godine, koji radimo u suradnji sa kolegom Vanjom Babićem. Dakle, osnovna ideja, dakle, zato se zove Nepostojanost prostora, dakle umjetnici koji se na neki način dakle, bave prostorom, odnosno arhitekturom. Cijeli projekt je dakle započeo sa prvom izložbom koja je bila u društvu hrvatskih likovnih umjetnika u Zagrebu i to su dakle bili imaginativni prostori arhitekture koje umjetnici prikazuju u svojim radovima. Druga izložba je bila u Amsterdamu 2016. godine i sad 2018. godine ponovno u suradnju sa Hrvatskim društvom likovnih umjetnika i jako nam je drago biti ovdje, dakle, sa Muzejem likovnih umjetnosti u Osijeku. Smo odlučili se malo pozabaviti umjetnicima koji se u svojim radovima bave tekstom, dakle, stvaraju radove tekstom i njima kreiraju određene prostore. I sad tu ima različitih varijanti iz svih medija. Koliko izložaka imamo ovdje, koliko umjetnika? Pa imamo oko 20-ak umjetnika. Neki su dakle iz Austrije. Ovaj put je to suradnja sa austrijskim umjetnicima. Prve dvije izložbe je to bila suradnja sa nizozemskim umjetnicima. Dakle, većinom austrijski i hrvatski umjetnici su izloženi ovdje. I imamo dakle stvarno različite medije i oni na različite načine pristupaju prostoru. Dakle, naracija i imaginacija podnoslov je Osječke izložbe, prve dvije su imale što? Prve dvije su bile, dakle, prva se zvala samo Nepostojanost prostora, a druga se zvala Nepostojanost prostora, bitka za identitet. Dakle, tu su se umjetnici dosta bavili dakle, problemom institucija, dakle, šta znači identitet u kontekstu, recimo, kako se identitet manifestira kroz arhitekturu i prostor, a nadasve urbani prostor. Ovdje imamo umjetnike koji isključivo rade tekstom, a imamo recimo i kombinacije tekst-slika i također, dakle, kao što smo oboje pisali u predgovoru, imamo umjetnike koji se bave recimo i geopolitičkim problemima kroz tekst, na primjer Vlado Martek, Antonio Grgić, čak i vrlo priznata austrijska umjetnica Brigitte Kovanc, Ana Muščet također, ona recimo cijeli krležin roman zastave pretače doslovno u svojevrsne zastave. Dakle, doista ima različitih pristupa tekstu i prostoru kroz tekst. A samo polazište izložbe je dakle slika od Josipa Vanište pod nazivom Slika, koja je dakle čisti tekst koji opisuje sliku i dakle zapravo od tuda polazi cijela izložba. Iz tog isto pitanja šta je zapravo slika, šta je zapravo riječ i tu bi se isto moglo raspravljati o tome.
Hoće li ovaj koncept dobiti još koju izložbu nakon Osijeka? Pa mi se nadamo da hoće, da će ići i u Austriju. I austrijski umjetnici su isto velike za to, naravno i hrvatski, i sad već počinjemo raditi na tome. I treba isto napomenuti da će 10. studenog, kad se izložba zatvara, u sklopu Dana austrijske kulture ovdje biti održan dakle finisaž, odnosno zatvaranje izložbe, i doći će ponovno neki austrijski umjetnici, bit će svojevrstan okrugli stol, i također tijekom izložbe se održava i filmski program koji vodi gospodin Ivan Pajić, koji će također biti na samom zatvaranju izložbe. Na ovoj izložbi prvenstveno nas je zanimalo kako umjetnici posredstvom riječi, ali ne nužno konvencionalnih riječi, nego i nekih drugih sustava znakova, jer ovdje imamo i primjer Morzeovih, recimo, znakova u jednom radu. Dakle, kako pomoću takvih sustava znakova oni oblikuju prostor. I prostor može, dakle, na ovoj izložbi biti oblikovan dvojako. Prvo, opisno, dakle, da rad doslovno opisuje neki prostor, neku vrstu prostora, i drugo, mogu sami ti znakovi svojim oblikom tvoriti neke dvodimenzionalne, odnosno trodimenzionalne prostorne situacije. Dakle, istražujući radove i umjetnike koji bi nam bili pogodni za ovu izložbu, doista smo našli zanimljive primjere kojima oni to baš i ostvaruju. Svakako bi istaknuo da je umjetnost na ovoj izložbi tretirana s aspekta dvije sredine, austrijske i hrvatske, što nam je bilo zanimljivo zbog jezika. Naime, tu uvijek imamo taj vječni engleski kao posrednik, jer danas poznate ona tvrdnja Mladena Stilinovića, umjetnik koji ne zna engleski i nije umjetnik. Ali s druge strane, naravno, umjetnici koriste i svoje vlastite jezike, u ovom slučaju, dakle, njemački i hrvatski. Dakle, i to nam je bio jedan izazov da malo propitamo i te odnose, kako se riječi dvaju jezika, odnosno triju, jer je engleski tu uvijek prisutan, odnose međusobno. Jer ako ne govorimo neki jezik, onda nam slova i riječi na tom jeziku zapravo nisu ništa drugo nego neki znakovi, odnosno oblici. Iza nas je nešto meni izrazito zanimljivo, pa mogu to čak svrstati u kategoriju do sad osobno neviđenog. Zastave koje su zaista zastave. Da, to je rad hrvatske umjetnice Ane Mušćet, koja na ovom jednom specijalnom materijalu već mjesecima, usudio bih se reći možda i godinama, ne znam točno, prepisuje roman Miroslava Krleže Zastave. Ona nije još čitav roman prepisala, ali namjerava. Ovdje vidimo samo jedan njegov dio. I ono što je zanimljivo je zapravo da je ona od naziva romana stvorila zapravo oblik koji to i znači. Jer ovaj rad podsjeća na zastave, a roman se zove Zastave. Dakle, roman je dobio, ovaj rad je dobio oblik naziva romana. Je li po tome jedinstven? Pa on je po mnogo čemu jedinstven, ali imamo na ovoj izložbi još jedan vrlo sličan primjer. To je skulptura ili instalacija, kako hoćete, austrijskog umjetnika Johana Höllera, koji je napravio skulpturu koja sadrži kompletan tekst znamenitog logičkog traktata od Ludviga Wittgensteina. Dakle, on je zapravo srodan ovom radu, jer je na neki način od jednog filozofskog dijela, paradigmatskog, rekao bih, filozofskog dijela za 20. stoljeće, stvorio skulpturu. To je sjajno i može biti dobar predložak i dobra ideja drugim umjetnicima možda kako pristupiti. Ova suradnja Austrije i Hrvatske, što je vama pokazala kao kustosu izložbe, gdje je ta poveznica između umjetnika? Zanimljivo je, dakle, to jesu umjetnici iz dvije sredine koje doduše imaju svoju snažnu historijsku povezanost, jer naravno Hrvatska je velikim dijelom gotovo bila dio Austro-Ugarskog carstva,
I bilo nam je zanimljivo zapravo vidjeti kako se, da li postoje neke bitne razlike u pristupu. I usudio bih se reći da ne zapravo, da radovi su tretirani dosta slično, ali naravno na vrlo visokoj razini. I nisam siguran da sad mi ne potpišemo recimo te radove, da li bi se znalo odmah reći ovo je hrvatski umjetnik ili ovo je Austrija, osim naravno jezika, jer Austrijanci koji puta koriste njemački, a naši koji puta hrvatski, a često koriste jedni drugi engleski. Dakle, do studenoga u Muzej likovnih umjetnosti i lijepo prolazite kroz prostor i uživajte u ovoj izložbi. 20 umjetnika bit će otvoreno večeras u 19, ali vi ostanite s nama jer imamo jako zanimljive goste. Idemo u svijet filma. I've made the same mistakes as my parents. Since I was born, I've been surrounded by acting and actors. My mom, my dad, my grandma. They all had such a brilliant careers and such fucked up private lives. I should have learned from their example. U nastavku ćemo na hrvatskom, ne brinite. S nama je, kao što je ovaj kratki klipić najavio, Sandra Lončarić, to je sasvim dovoljno. Dobro ti večer, dobrodošla. Dobro večer, hvala i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Kako si? Odlično. A ti? Izvrsno. Priveli smo te malo u studiju, hvala ti na tome što si došla. Pobjeći nećeš, barem sljedećih nekoliko minuta, iako se tema našeg razgovora zapravo temelji na tvom filmu koji se zove Escape, koji je imao prvo prikazivanje na nedavno održanom Vukovarskom filmskom festivalu. Čestitam. Hvala. Bijeg. Od čega? Pa da, i kamo. Dakle, ono zašto sam nazvala ovaj film Bijeg? Zato što ovaj film je u stvari inspiriran životom glumice Romy Schneider. No međutim, ja kada sam vidjela prvi dokumentarac, zašto sam uopće počela pisati scenarij o tome, kada sam vidjela u stvari dokumentarac, jako me to zaintrigiralo i sve to, i ono što sam shvatila, mislim što i znamo već od prije, ne samo mi glumci, nego i većina ljudi kada imaju problema u privatnom životu, onda bježe u posao. Samo što je taj bijeg nama glumcima nekad interesantniji, nekad bolji, jer bježimo u tuđe živote. Tako da tokom filma će se shvatiti zašto je baš bijeg, ali evo, to je jedan od razloga zašto se film zove Bijeg. Jesu li tuđi životi lakši od naših? Pa možda nisu lakši onako kad vidiš taj život, ali s druge strane, nama glumcima je sigurno lakše, jer znamo da to nije naš život. I onda se samo igramo tog života. Po tome je lakše. Odlično. Bitno je detektirati što je lakše i onda ići putem toga bi zapravo se prebrodio neki možebitni privatni problem ili neka situacija. Tako je, da. Pa da, evo recimo kada sam gledala upravo te dokumentarce Romy Schneider, ono što sam isto shvatila, dakle, mi ljudi isto zaboravljamo koliko su neki obrasci ponašanja iz djetinjstva koji su nam duboko usađeni, toliko nekad diktiraju našim životom da nismo toga svjesni. A kada ih detektiramo, možemo promijeniti svoj život definitivno na bolje. Ono što vidim kod Romy Schneider, ona je, koliko znamo, ona je počela, ne znam, glumiti sa 14 godina, mm-hmm. Znači već je počela bježati iz filma u film već tako rano. Njezini roditelji su bili glumci, tako da ono što je kod nje, njezin obrazac ponašanja još iz djetinjstva je to da uvijek bježi, kad god se nešto događa, ona bježi u uloge. I ona je sama izjavljivala kako ne zna živjeti izvan filma jer ne zna ništa o životu. Na neki način ima još nekoliko životnih poveznica
tebe i Romy Schneider? Pa mogla sam se dosta toga, mislim, povezati u smislu, povezati kao glumica, kao žena, kao majka. Mm-hmm. Naime, ono što je bilo, evo, slučajna poveznica je, dakle, Romy je umrla u godinama kada sam ja napisala scenarij. Znači, bile smo istih godina. U istim godinama smo rodile sinove. Tako da smo, dakle, ali ono što sam ja, recimo, što kada sam gledala i cijeli taj njezin život i to sve vezano za njezin život, ono što sam ja shvatila je zašto nju krivnja je toliko uništavala da je morala posezati za alkoholom i za tabletama. Upravo zbog toga što mislim da je ta krivnja jer nije uspjela uskladiti privatni život i karijeru. Ono što je velika razlika između nas dvije kao glumice je, eto, hvala Bogu, ja jesam uspjela uskladiti odličnu karijeru i privatan život. Tako da nemam te grižnje savjesti. Zapravo sve to nekako u skladu, a karijera će još ići jednim uzletom, sigurni smo u to. Naravno. Jer ovakav zapravo talent koji imamo mi, zahvaljujući tebi, prilike ovdje u svom dvorištu, da tako kažem, vidjeti i onda biti sretni kad to prijeđe granice, to je nešto potpuno posebno. Kakav je osjećaj vidjeti svoj film na ekranu? Neću pitati tebe na ekranu jer da, bila si na ekranu. Da, bila sam puno puta na ekranu. Ali, evo, ovo je prvi put da sam napisala scenarij za taj film i da sam taj film producirala. I u principu sve je to išlo nekako jedno za drugim. Naime, kada sam slučajno, evo, napisala taj scenarij, došlo mi je da nekako iskanalizirala sam ga, samo sam ga onako nekako pustila na papir. Tako se događaju najbolje. Da, da, da. I onda sam shvatila, kada sam ga već napisala, ne želim da taj scenarij sad ga stavim negdje u neku ladicu i da čeka neka bolja vremena i za realizaciju svega toga, nego sam se upustila zato što sam nekako dok sam pisala scenarij imala sam viziju kako taj film treba izgledati. I tako da sam odmah sam počela u organizaciju snimanja cijelog mm-hmm. filma naravno preuzela sam na sebe taj producentski dio. Skupila sam ljude, dakle intuitivno sam birala upravo ekipu koja će biti u cijelom. Naravno, spomenit ćemo ih svakako. Ono što mi je bilo kao imperativ je da budu svi osjećani. Zato što sam dugo razmišljam i dugo već odgovaram na pitanja u intervjuima zašto sam ostala u ovome gradu, kako to da nisam otišla dalje. Ono što uvijek odgovaram je da Osijek meni kao grad paše, kao ta njegova mirnoća i sve to pruža mi kao majci priliku da zaista odgajam dijete u nekom mirnom okruženju i da ne bude to previše stresno. A s druge strane, kada sam već odlučila ostati ovdje u Osijeku, nekako sam ga odlučila i pokrenuti u smislu, evo, ja sam svoj obol akciji Pokrenimo grad dala, u smislu da sam stvarno skupila sve ljude koji su iz Osijeka, znači od kamermana do montaže i do mog Vladimira Tintora koji mi je bio desna ruka apsolutno u svemu. Vladimir Tintor, inače redatelj ovoga filma, isto se prvi put okušao kao redatelj. Dakle, svi smo nešto po prvi put u ovome filmu. Ja sam se kao scenaristica po prvi put okušala u producentskom dijelu cijelog tog procesa. Vlado je, evo, kao direktor i nekako sve to išlo jako onako spontano, lijepo, zato što smo znali što želimo. I evo, koliko vidim po reakcijama ljudi koji su film vidjeli, napravili smo stvarno jedan lijepi, emotivan film. Gdje će ga moći vidjeti oni koji to još nisu imali priliku? Pa svakako ćemo napraviti jednu premijeru i u Osijeku. Evo, prvi put je bila premijera na Vukovar Film Festivalu zato što smo, dakle, film smo snimili ove godine u petom mjesecu i uspjeli smo ga montirati do rokova za prijavu na Vukovar Film Festival i evo, ušli smo u službenu konkurenciju festivala, tako da smo sad prvi put smo u stvari napravili premijeru u Vukovaru. No, međutim, naravno, napravit ćemo premijeru i Osijeku, o tome ćete biti obavješteni, pa naravno doći ćete. Jedva čekamo. Montažer je
iskusan. Montažer je, da, Goran Markovanović. Dakle, ja cijelo vrijeme govorim, njega je sam Bog poslao meni, zato što dugo sam tražila dobrog montažera koji će montirati sve ono što smo Vlado i ja u glavi i mišlju htjeli prebaciti na ekran. Goran je to, tako smo nekako nastroje u toj montaži fluidno to sve napravili, sve to išlo nekim prekrasnim tokom, tako da evo, Goran je napravio jednu fenomenalnu isto stvar. Snimitelj je Bojan Draxler, za glazbu je zadužena osoba čiji se dio tijela vidi u filmu, Antonija Pacek. Antonija Pacek je zadužena za glazbu. Stanislava Kuharski Stanislava Kuharski je inače kao terapeut u tom filmu. Stanislava inače je moja prijateljica. Ona je profesorica engleskog i njemačkog jezika. Ona mi je jako puno pomogla u samom procesu pisanja scenarija, budući da su većinom dokumentarnih filmova o Romy Schneider bile na njemačkom jeziku, tako da mi je ona tu pomogla oko prijevoda i naravno oko engleskog jezika u samom realizaciji filma. Antonija Pacek je isto Osječanka, skladateljica, pijanistica, čiju glazbu, isto je moja privatna prijateljica, čiju glazbu obožavam. A ona je inače i magistrirala psihologiju na Cambridgeu i predaje psihologiju na svim eminentnim fakultetima diljem svijeta i ona je meni isto tako pomogla kada sam je poslala finalni scenarij, upravo da vidi iz te neke profesionalne vizure da li sam dobro postavljala pitanja na psihoterapiji. Tako da su svi moji prijatelji uključeni u film i imaju svoj obol u cijelom filmu. Sjajno. I Kristina Marić je direktor fotografije i Kristijan Cimer je službeni fotograf. Mala ekipica Osječka, ali stvarno napravila lijepu stvar. Mala ekipica koja će, siguran sam, iznjedriti još puno toga. Zanimljivo će biti vidjeti 22 minute onoga što ste skuhali, da tako kažem, da. Kada je bijeg ili escape u pitanju. Znamo svi što kaže izreka za prve mačiće, ali ovaj prvi mačić će sigurno dugo, dugo presti. Ne bacamo ih nigdje. I učiniti sretnima sve one koji escape pogledaju. Sandra, hvala ti lijepa na ovom gostovanju. Želimo puno uspjeha i čekamo pozive na sve zanimljive događaje koje ćete iznjedriti, tvoja ekipa i ti. Hvala tebi, ali Saša, što si me pozvao. Ali nemoj nam pobjeći skazališnih dasaka. Naravno, tu smo i dalje. Evo ga, hvala, sjajno. Sjajno. 22 minute traje film, mi ćemo još vidjeti mali dijelić toga, onda malo zasvirati, pa slijedi novi gost. And the only consolation in all that madness was my son. And I let him go. He decided to live with his grandparents. He didn't want to live with me and my new partner. I really needed someone. I couldn't live alone. Svaka propuštena prilika, svaki pogrešan korak, svaka izmišljena izlika, osvjedočeni čorak, čini da više ne dvojim, s greškama postajem bolje. Jurišu sam
prvi. Kratki su često sati, a stati je prosto sramota. Valjalo bi znati kada dišemo vrijeme života. Iskazana budućnosti pod krinkom lažne blagosti odjekuju oprosti. Ne dotiče me sjeta, oplakivanje me smeta. Ritam grupe Pavel uvijek u meni budi nešto ono dječje. Sad znam zašto je to tako i sve je nekako sjelo na svoje mjesto. Jer ćemo sada do dječje kazališta Branka Mihaljevića Riječju, jer je šarmantna dama u ime propagande iste ustanove koju volimo došla k nama. Tatjana Grganović, lijepi pozdrav. Dobro ti večer. Lijepi pozdrav. Dobro večer, Saša. Hvala na pozivu na Osječku televiziju. Inače, znam odgovor na sljedeće pitanje. Uvijek kad postavim pitanje kako si, Tanja, ti odgovoriš? Najbolje. Ja budem sretan ostatak dana, tako da zovim svaki dan barem po dva puta da mi to kaže. Tanja, nova sezona je pred nama. Novo veselje za najmlađe Osječane i one koji se tako osjećaju. Tako je, nova sezona u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića započela je tradicionalnom manifestacijom Djeco kazalište vas zove. Sinoć smo imali prvu predstavu. To je manifestacija u kojoj svim našim sugrađanima ponudimo neke od najpopularnijih predstava po vrlo popularnoj cijeni od samo 10 kuna. Pa smo sinoć imali predstavu Mi se Vuka ne bojimo, koja je izrazito tražena. Pa je bilo u dvorani jedan uđe, dva ispadnu van, tako se kaže. Odlično. Da, da. Traje manifestacija još? Je, manifestacija traje do nedjelje. Večeras će naši sugrađani moći pogledati predstavu Vitez bez konja, pa onda sutra Anicu i Danicu, u subotu Kradljivicu ključeva, a u nedjelju u našem redovitom terminu nedjeljne matineje u 10.30 Ružno pače, a ovih dana svaki dan su predstave u 18.30.
Što nam sprema nova sezona, to je ono što mene jako veseli. Već sljedeći tjedan naš premijerni naslov sa Ljeta kulture, Pingvini ne znaju ispeći kolac sa sirom po tekstu Ulriha Huba u režiji Damira Mađarića, premijerno će biti izveden na kazališnim daskama. Dakle, indoor situacija. Indoor situacija. Dakle, tu predstavu započinjemo s njom i ovu sezonu i kao premijerni naslov ju izvodimo, dakle, već u četvrtak 13. Dakle, naši sugrađani, ko dobije pozivnicu, ti ćeš nam naravno doći, moći će pogledati ovu predstavu, iako ćemo ju sad krenuti igrati. Naravno, s njom započinjemo. To je prva predstava uvijek u novoj sezoni, ona koju smo odigrali na Osječkom ljetu kulture. Nakon toga već su počele probe za novu predstavu. Dakle, radimo paralelno. Radit ćemo autorski projekt Petera Kusa. To je jedan divan slovenski autor i glazbenik koji nam je došao napraviti predstavu o jednoj jako, jako teškoj temi, ali će ona biti napravljena na tako zanimljiv način, prilagođen djeci, a govori o demenciji, odnosno Alzheimerovoj bolesti. Dakle, središnje figure u toj predstavi bit će jedan zaboravni djed, njegova unučica Lučka, pa sad vidjet ćete hoće li ga ona pronaći kad djed odluta. Djed pomalo zaboravlja kako to već biva i vjerujem da ćete u ovoj predstavi, kada ju budemo premijerno izveli 3. studenoga, pronaći stvarno onako. Mi smo čitali tekst kolegica u propagandi i ja vidim suze joj oči. Aha. Daj ti meni da ja to pročitam. Šta sad plačeš? Kad ja pročitam, isto. Lagano se zatresla brada i oči su bile zamagljene. Malo staklene. Od suza, jeli da? Vjerujem da će se svidjeti. Zove se Nezaboravak. Mm-hmm. Baš se lijepo zove. Jako se lijepo zove. Nekako baš romantično i utješno. Da, je. Dakle, to su prve dvije. Nakon toga obnavljamo u oči Božića našu popularnu božićnu predstavu Božićni kolačići. Riječ je o tekstu Đorđa Dukića, našeg glumca, koji je zapravo autorski projekt cijelog ansambla. U veljači sljedeće 2019. godine ponovno jedna slovenska umjetnica nam dolazi, Jelena Sitar-Cvetko, koja će raditi jednu zanimljivu formu koja još do sada nije bila viđena na našoj pozornici. Bit će zapravo predstava koja se neće gledati iz gledališta, nego na pozornici će se sjediti. Mm-hmm. Bit će za one sasvim male, od 2 godine, a riječ je o prstnim lutkama. Dakle, lutkice na prstima. Biće jako to zanimljivo. Riječ je o predstavi Djedi Repa, iako je to samo naslov koji je možda najprepoznatljiviji u tom kolažu koji ćemo složiti od popularnih narodnih pripovjetki i bajki. Sjajno. Je, evo, to je od premijernih naslova obnovu sam jednu rekla, a slijedi nam još i obnova predstave Uspavanka za Mišića, Ljudmile Fedorove. Ona nam dolazi vjerojatno iz Rusije, pa ćemo ove sezone uspjeti obnoviti tu predstavu. A već sada u listopadu ili studenome će biti obnovljena i predstava Tobija. Eto, 3 obnove, 3 premijere. Sjajno. Biće tu za svakoga po nešto. U istinu probudit ćete u svakome od nas dijete. A biće tu i dosta gostovanja. O tome ćemo izvještavati kako se budu događala. Dakle, biće sljedeće godine i susret lutkara. To je ono što susret lutkara i lutkarskih kazališta vraća se konačno u Osijek. Jako se tome veselimo. Pretprošle godine, budući da je bijenalni susret, bio je održan u Zadru. Lijepo su nas jako ugostile kolege iz kazališta lutaka u Zadru. No o sljedeće godine, sljedeći susret lutkara i lutkarskih kazališta bit će u Osijeku uz potporu grada Osijeka, turističke zajednice, akademije. Dakle, svi ćemo se radovati tome da ponovno u Osijeku ugostimo lutkare. Riječ je o festivalu koji organizira uz Dječje kazalište Branka Mihaljevića i krovna lutkarska organizacija Hrvatske, Hrvatski centar Unima. Sjajno. Hvala ti lijepa, lutkice naša, što si bila s nama u ovoj najavi sezone Dječje kazalište. Pozdrav svima u Malom teatru i vidimo se tamo. Vidimo se vrlo skoro. Hvala lijepa gledateljima što nas prate i što nam dolaze u Dječje kazalište. A mi ćemo na putovanje i to na Tajland.
iskustva Tajlanda kroz slike koje smo gledali, pokretne slike u ovom filmiću, su zaista nešto što nas je odvelo tamo. Sve to zahvaljujući autoru filmića, našem Igoru Sambolecu. Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav, Saša. Drago mi je biti u tvojoj emisiji ponovo. Meni također, jer uvijek znam da ćeš nam donijeti neko iskustvo koje je baš onako opipljivo. Pa iskreno, ovo je tako. Iskreno, ovo iskustvo, nisam mi mislio da ću zbog ovog filmića doći u ovu emisiju. Bio sam u emisiji, odnosno kad sam snimao, nisam uopće imao ideju da će taj film, radio sam ga nekako iz svog ušta. Da. I na kraju, evo. A evo, mi smo vidjeli, pozvali, prepoznali zanimljivu temu i evo u studiju. Filmić naravno govori dovoljno za sebe, da. Ali evo, bio si krajem siječnja, da. Dva tjedna na Tajlandu. Pa da, kad je bila naša zima, na Tajlandu je tad zapravo isto njihova zima, ali je puno toplije nego kod nas, puno su bolji uvjeti. Vegetacija nije toliko bogata kao u ljetno doba, ali nekako najmanje ima monsunskih kiša i oluja. Zapravo, i onda smo ulazili smo kontinentalni dio džunglu, bili smo u Bangkoku i bili smo na njihovoj obali malo razgledavati otoke. Tako da pokušali smo obuhvatiti u dva tjedna, iako je dosta teško u dva tjedna obići takvu zemlju i sve zapravo iskusiti. Ovo je samo, zato sam i napisao da ovo samo dijelić iskustva Tajlanda koji možete vidjeti. Uvijek pitam u ovakvim prigodama, koji je ključ odabira kadrova? Pa ne znam, ja volim, to je sad zanimljivo, pogotovo kod video putopisa, to nisu nekakve kontrolirane situacije. To nije tu bilo puno ni režije. Znači ja sam išao, neke stvari sam znao unaprijed, ali neke stvari su nastale spontano. Nekako ja najviše volim hvatati dokumentarnu stvar, emocije čovjeka, uhvatiti tu bit kulture. Znači, zapravo volim se prvo ja stopiti tamo, pokušati što više opustiti i da ljudi budu opušteni. Kad vide kameru, ne vole baš svi da ih se snima, ali zato je nekako nisam nosio puno opreme, to je bila nekako misao vodilja, jer ne možete ići na put s puno baš opreme, možete, ali onda to sve izgleda drugačije. Onda sam bio sam onako malo pritajeno, što je donijelo zapravo, što je najbolje zapravo na putu, da nemate previše opreme i da niste prenapadni kad dođete u neku zemlju. Kad se zapravo rodila ideja da će upravo Tajland biti? Pa ja sam dugo već želio ići na Tajland. Mnogi prijatelji su mi pričali još prije 10 godina koji su bili. Tada još nije bio toliko razvijen turistički kao što je sad. Poprilično je sad gužva na Tajlandu. Mm-hmm. I uvijek sam želio, vidite, zapravo putao sam dosta po Europi, okolici i u Africi sam bio nešto, u Tunisu. Ali uvijek sam htio vidjeti taj odmak, zapravo azijski način života. I mislim da je Tajland nekako najbolja lokacija, gdje bi, iako i okolne zemlje, htio sam ići u Kambodžu, ali nije bilo vremena. Tajland je jako dobar za iskusiti azijski način života. I pogotovo jedan Bangkok kojeg zovu azijski New York. Stvarno, to je jedan grad, teško je to opisati, prenijeti sve u video, koliko zapravo podražaja izaziva u vama. Hoće li film dobiti nastavak? Pa ja se nadam da hoće. Zapravo ne naravno tajlandski nastavak, nego cilj je nešto drugo. Cilj mi je raditi malo više te putopise. Ono što bi volio u nekoj bližoj budućnosti, to je recimo Kuba, Meksiko, Srednja Amerika, možda Kolumbija čak. S ovim imaš trajnu bjanko pozivnicu. Pa ja se, evo. Tako da kad se to dogodi, slobodno. Hvala vam još jednom na pozivu. Stvarno, cilj nije bio bio je baš nešto što sam radio za svoj gušt. Slobodno, dakle, zovi i moraš reći ja se vratio, ostalo je na nama. Evo sad znam, idemo u Južnu Ameriku ili u Sjevernu Ameriku, pa kad se vratimo s nekim putopisom javljam. Može. Hvala tako. Hvala na pozivu još jednom i pozdrav gledati. Kad zapravo kadrovi, još jedno pitanje, kad kadrovi pričaju svoju priču, treba li tu zapravo neki scenarij? Treba li se tu igrati? Da, čujete, treba određeni scenarij ako baš želite malo zbiljniji putopis napraviti. Iako moj prvotni cilj je bio uhvatati što više dokumenta i kadrova i dosta je igralo ulogu montaža. Ideja montaža je bila da plovi kroz video, da vas nosi. Ako ste primijetili, imate tu dosta brodica, dosta vlak, auti, tuk-tuk, brodovi. Znači, cijelo vrijeme vas nosi tako da vam tek, iako traje 4 minute, što je danas dosta za internet populaciju, da vam ne bude dosadno, da vas uvuče u priču. Tu je dosta igra montaža i naravno audio, dosta su bitni zvukovi koje morate osjetiti i prikazati u takvom videu. Nije samo slika dovoljna.
Igor Sambolec zna kako uvući ljude u priču. Hvala ti lijepa na ovom iskustvu. Vidimo se u drugom prilikom. Ovaj dio emisije u kojem se bitno zvati Igor, shvatit ćete za koji tren zašto. Nisam mogao zaspati tu noć, slušao sam šapat ulice. Nisam mogao zaspati tu noć, tvoje su me riječi pratile. Neko drugi voli te, a ja budan, brojim tuđe korake, dok mi srce umire. A ja Imate vi tako onih nekih životnih situacija kada nešto čekate s velikim nestrpljenjem? Ja niti sam s velikim nestrpljenjem čekao nove nastavke Harrya Pottera, niti je to bilo s Gospodarima prstenova tako, ali s novim pjesmama Igora Delača uvijek je to tako i dočekali smo i drugi dio trilogije o ljubavi koja je počela ovim spotom Budan. Igor Delač je s nama. Lijep pozdrav, dobrodošao. Lijep pozdrav, poslije ovako lijepe najave, doista nemam što reći stvarno. Samo nastavi dalje, ja bih te dalje slušao. Gospođa Rowling i gospodin Tolkien, možda ako gledaju ovo, ispričavam se, ali Igor je ima posebno mjesto. Pa neće se one ljudi, da. Razumijem, i to i njima se sviđa. Njima se apsolutno sviđa. Dojavit će nam sad to u režiju. Budan je prošao sjajno, Igore. Bolje i
od bilo kakvih očekivanja? Pa evo, ja ono što ja tu uvijek stalno ponavljam, da li sam ja budan ili saljam, što se događa. To je bila velika prekretnica u glazbenom smislu za mene. Budan je doista mene probudio po svim pitanjima. I potpuno je drugačiji glazbeni stil od onoga što sam do tada radio. To je povratak zapravo na nekakve moje korijene. I grupa Starfish, koju možda pamtim moje nekakve one prijašnje radove, to je najbliže tom nekakvom dijelu. Samo je u modernom ruhu, dakle jedan modern pop i taj moj glas koji je zapravo karakterističan baš... Koji je fascinant. Ova rašpica je neodoljiva, zavodljiva, što god sad vi mislili o ovoj mojoj izjavi. Ljubav nas se spaja dugo, ali ljubav je sad i naziv nove pjesme. Tako je. To je drugi dio trilogije Ljubav, što je logično. Potpisuje moj tim, autorski tim Hit Factory, znači otac i sin Miroslav i Ivan Zečić, koji su ovog puta odradili sve, znači i glazbu i tekst, i s tim da je Ivan radio aranžman i glazbenu produkciju. Jel? Tako da upravo su oni zasluženi za ovaj zvuk, moj novi. Ono što je neobično, na kraju prve pjesme najavljujemo zapravo drugu, to se događa i na kraju Ljubavi. Tako je, da. Pa to je jedna zanimljiva ideja, zapravo Ivan se toga dosjetio kad smo pravili plan što ćemo raditi tijekom godine, koliko će tih pjesama moće biti. Odlučili smo se za tri pjesme i znali smo već u samom startu kojim redoslijedom i koje će biti. I onda je došao na jednu zanimljivu ideju kako je bilo dobro da to nazvati trilogija o ljubavi i da zapravo svaki kraj one pjesme ispred završi sa početkom one druge, one koja slijedi. Jel? Inovativni ste po tom principu, dajte nastavite, meni se to nekako baš... Nije loše, jel? Drži malo... Baš mi se to sviđa. I nekako drži u iščekivanju. Je, pa skoro da je ispada da je tako, jer jednostavno Ljubav je u ponedjeljak imala svoju premijeru, kako u video obliku, tako i po radio postajama. I povratne informacije su... Budan je razbio, a ova sad, kako je po jutru se dan poznaje, stvarno... Ova je trenutno krenula, čini mi se, u pucanje čaša od... da. I prozora, a onda će dalje razbiti. Ja sam presretan zbog toga, ja se zahvaljujem svim slušateljima, radijskim urednicima, televizijskim, kako god... I gledateljima. Gledateljima, naravno, da. Spot koji ćemo vidjeti uskoro, snimanje gdje? U Osijeku, na dvije lokacije, na HNK i u napuštenom pogonu zapravo Osječke kožare, nekadašnje Osječke kožare. Onako interesantna je na pričica, opet ima nekakve posebnosti koje uvijek se trudimo da bude nešto što možda nije viđeno i tako dalje. Dakle, oni koji nisu gledali, ja vjerujem da će biti. Hvala na tome. Ivana Soldočabra je unutra. Tako je. Ona je opet postala dio trilogije. Tako je u drugom dijelu, tako vidjet ćemo. Jel? Samo kratko o trećoj pjesmi. Kad ju možemo očekivati? Pa evo, pozornije mogu gledatelji malo poslušati na kraju pjesme. Ljubav se pojavlja ono, kad ugase se svjetla, kad ostanemo sami. To je najava pjesme Istina u tami, kojom ćemo se negdje predstaviti krajem godine, 11. i 12. mjeseca. A i kad mi pjeva na uho, sad bih ja da se to tako nastavi. Da. Kad se ugasa kamera, onda ćemo vidjeti ko će li ga nagovoriti. Aurea Fest. Aurea Fest, tako je, da pjesma Ljubav je zapravo tamo bila, imala svoju praizvedbu, da tako kažem, u javnosti. To je događaj koji se zbio u petak, pop večer Aurea Festa. Moram izreći sve pohvale organizatorima, doista su digli ljestvicu jako visoko, odličan band, razlas, vrhunski stage, sve. I vrhunski izvođači. Pa je, bilo je stvarno i također među njima. I ono što me jako raduje, puno Slavonaca bilo i Osječana, bila je Mija, bili su Fluentes i bila je sjajna Beta Sudar, recimo ona je... Onda nam je prošli jedan bila loša, voli me, voli, ne voli se. Da. Tako da stvarno me to veseli, raduje i scena nam je sve bolja i bolja i to me sjajno. Jako veseli. Širit ćemo ljubav, tebe pozdravljam do sljedeće zgode u TV Koktelu. Također. Poštovani gledatelji, voli vas Osječka, voli vas TV Koktela.
Potpisujemo još jedan za kraj. Ide Igor Delač i pjesma Ljubav. A vi onda znate što vam je činiti u nastavku večer. Ostati uz program Osječke televizije uz nekoga koga volite. Sve jedno voli i sve je više boli, jer previše te...